Dakle, ja sam Kristina Pavlović iz građanske inicijative Istina o Istanbulskoj. Ja bih htjela pojasniti kako su zapravo nastali Hrvatski suverenisti. Hrvatski suverenisti su nastali kao odgovor na zahtijevanje samog naroda na zajedništvo. Na zajedništvo svih onih koji vide Hrvatsku kao suverenu državu i koji su spremni obraniti i štititi dosljedno i hrabro, ne samo na riječima nego i na djelima, braniti njezin suverenitet, znači hrvatski nacionalni identitet i temeljne vrijednosti hrvatskog naroda. Evo, taman je sada prošlo godinu dana od kada se 50.000 Hrvatica i Hrvata skupilo u Zagrebu, a potom i u Splitu na velikim prosvjedima na kojima su htjeli izraziti nezadovoljstvo i razočaranje poslušničkom politikom aktualne vlade. Plenković se tada jako bojao naroda, jako se bojao prosvjeda, nakon toga se jako bojao naših potpisa, a sada se još više boji hrvatskih suverenista.